U Osijek se doselio onog kataklizmičkog 12.12.2012. No za svestranog sociologa i pedagoga Zlatka Milišu to nije bio kraj svijeta, već, moglo bi se reći, početak, jer vrlo brzo upoznao i zavolio Osječane i Slavonce i na neki način predvidio jedno ovakvo priznanje. Ja sam 1.1.2016. godine za jedan internetski portal upravo izjavio da je napraviti jedno istraživanje u Europi. Najsrdačniji, najbolji domaćini u Europi bi bili u Slavoniji i Baranji, i ono pogodak u srijedu. A ja sam pravi Dalmatinac i ovdje sam se nauživao najboljih domaćina, najempatičnijih, najsolidarnijih, najaltruističnijih ljudi. I to sve govori kao čovjek kojeg je uspješna i plodonosna karijera selila po cijeloj Hrvatskoj. Pa smo ga kao sociologa upitali i postoje li egzaktni razlozi zašto je tomu tako. Jean-Jacques Rousseau je gotovo proročanski kazao što bude materijalna civilizacija ići naprijed, tu će kaskati moralnost kod ljudi. I evo dakle mi sada ovdje svjedočimo u Slavoniji, Baranji, barem ja 10 godina, da zapravo upravo ono što je najvažnije ljudima, najvažnije, jeli, a to je mir, sigurnost, dakle empatičnost. Empatičnost je zadnja šansa ovog svijeta i ovog užasa koji se događa. Taj užas Miliša naziva tsunamijem modernizma kojeg karakterizira više novca, a manje duše. Booking je to nazvao srdačnošću, TBF bi vjerojatno nazvao stanjem uma. Imate ovu ideju interkulturalnosti koja se tu podrazumijeva po sebi. Ja sam imao splitsku pa zadarsku registraciju, dijalekt teško da se može sakriti. Ne samo da sam imao jednu jedinu neugodnost i psa velikog, ogromnog, bez brnjice dresiran. A dođete u Dalmaciju, odmah gdje mu je brnjica, odmah nekakva grč i slično. Tržnica najjeftinija i slično. I doista u Malom Princu sve što je bitno je oku nevidljivo. E to bitno je meni ovdje. Kupljeni stan, osječka registracija i odluka da do kraja svog života ostane u Osijeku. Zapravo, vrlo jednostavna odluka, jednom kada si čovjek presloži životne prioritete. A što mi je najbitnije? Sad ću vam reći, ja i pitam vaše gledatelje, zar nije mir možda potraga za smislom nama u životu, a ne ona pjesma u Americi, ne znam gdje sam je odavno čuo, kuća posao. Je li tako? A nije to valjda taj jedan radoholizam nama do te mjere zatrova i taj materializam i hedonizam, naš svijet nutarnji nikada neće prodisati ako živimo u svijetu takvih vrijednosti.